Dobar dan i dobrodošli na novo predavanje. Danas govorim o fenomenu intimnosti, odnosno iskustvu bliskosti sa drugom osobom. Nastojim dati odgovore na tri sljedeća pitanja. Prvo, kako tumačimo potrebu za bliskim odnosom? Za mnoge je doživljaj bliskosti vrhunac života sa kojim se vječno traga. Život bez tog iskustva, kažu oni, i nije pravi život. S druge strane, tu su oni koji mogu i bez toga. Po njima intimnost nije neophodna za smisleni i ispunjeni život. Drugo, zašto je intimnost tako rijetka pojava u našem životu? Odnosno, koji su razlozi za potiskivanje i poricanje tog iskustva? Zašto se mnogi boje doživjeti intimnost i u tom strahu nikada neće doživjeti bliskost sa drugom osobom? I treće, što se može učiniti ako želimo doživjeti iskustvo intimnosti, ali se bojimo otvoriti prema svijetu i drugim ljudima? Može li se nekako pobijediti taj takozvani strah od intimnosti? Može li nam suvremena psihoanaliza u tome pomoći? Na početku, pokušajmo vidjeti kako suvremena psihoanaliza kojom se ovdje bavimo tumači fenomen intimnosti. Tko je pratio prošla predavanja, već zna kako drugi naziv za novu psihoanalizu može biti i intersubjektivna psihoanaliza ili relacionistička psihoanaliza. Iako se te dvije grane psihoanalize, intersubjektivnost i relacionizam, razlikuju u nekim detaljima, one ipak govore istu stvar. Ljudska se svijest gradi na odnosu, susretu ili relaciji dviju subjektivnosti. Jedna subjektivnost ili jedna perspektiva nije dovoljna da iz nežive tvari izroni ljudska svijest. Drugim riječima, za fenomen svijesti potrebno je dvoje. Jedino kroz odnos ili relaciju dvije subjektivnosti ljudsko biće može osjetiti vlastitu cjelovitost i za sebe reći kako je doista živo. Taj susret, dodir ili dijalog jest intimnost. Za malo dijete, prvi je smisleni odnos, onaj s njegovom majkom. Smisao je tog odnosa reakcija majke na dijete. Dijete budno pazi i registrira svaku majčinu reakciju na vlastito ponašanje. Možemo reći kako je igra između majke i djeteta na toj prvoj takozvanoj neverbalnoj ili preverbalnoj razini početak dijaloga između djeteta i svijeta. Dijete tako izlaže sebe, odnosno pokazuje majci svoje želje i potrebe. Majka istog trena ili gotovo istog trena reagira na dječje potrebe svojom reakcijom. To je igra pitanja i odgovora koja traje cijeli život. Dijete, baš kao i odrasla osoba, postavlja svijetu pitanje. Ima li koga ovdje? Na što svijet odgovara, ima, tu sam za tebe. Dijete tako stječe iskustvo kako ono može i smije utjecati na svijet oko sebe. A kada svijet na njega reagira, tada dijete može biti sigurno kako ga svijet vidi. U slučaju da majka ne reagira na dječje potrebe, ako reagira krivo ili ako reagira prekasno, dijete neće biti sigurno u postojanje drugih ljudi i svijeta. Upravo zato i neće izgraditi osjećaj da ga svijet vidi. A kada nas nitko ne vidi, tada nismo sigurni niti u vlastito postojanje. Zato svi nastojimo biti viđeni i prepoznati od svijeta i drugih ljudi. To iskustvo da smo zaista viđeni i doživljeni od druge osobe zove se intimnost. Međutim, nije dovoljno da me netko vidi izvana, da reagira na moju vanjštinu. Ja osjećam potrebu da me netko vidi iznutra, da prepozna i prihvati moje misli i osjećaje, te da na njih reagira. To je moja prava, autentična osobnost. Dakle, ako želim da netko vidi moju unutrašnjost, da me vidi iznutra, da prepozna moje misli i osjećaje, moram mu dozvoliti ulazak u moj prostor. Pjesnik tako spominje iskustvo kako je pustio drugoga u svoj svijet, točnije u svoje srce. Pjesnik drugu osobu osjeća duboko u sebi. Druga osoba nije više negdje vani, već je sada unutra, s njom se dijeli isti prostor. U tom je unutrašnjem prostoru sve vidljivo, sve se zna. Tamo ne postoje tajne. U prostoru intimnosti ništa nije skriveno. To je uzrok i čestog problema vezanog uz intimnost. Ako želim biti u potpunosti viđen od druge osobe, tada moram skinuti masku, moram pokazati sve. Pitam se, što ako osoba kojoj otkrivam sebe vidi i moju tamnu stranu? Što ako otkrije kako osim takozvanih pozitivnih osjećaja prema njoj, imam i one takozvane negativne, destruktivne osjećaje?
hoće li ih ona prihvatiti ili će me ismijati i odbaciti. To je problem. Ako baš svi posjedujemo tamnu ili destruktivnu stranu, mnogi će poželjeti tu svoju stranu sakriti od pogleda drugoga. To možemo učiniti jedino tako da postavimo granice između svijeta i sebe. Odnosno, da zabranimo drugoj osobi pristup u naš unutrašnji svijet, u naš unutrašnji prostor. Tada svijet ili drugu osobu držimo izvan granica naše osobnosti. U želji da drugu osobu zaštitimo od naših negativnih misli, osjećaja ili fantazija, mi smo je udaljili od sebe. Ona više nije u nama. S njom više ne dijelimo isti zajednički prostor. To je kraj intimnosti. Nažalost, to je i početak različitih psiholoških problema. Kako više nema nikoga tko me zaista vidi, mene više ništa ne drži na okupu. Tada počinje raspad ili fragmentacija moje osobnosti. Sada me na okupu drže različite psihološke obrane, no one su često kratkog vijeka. Kada one oslabe, moram se suočiti sa iskustvom usamljenosti i spoznajom kako na svijetu nema nikoga za mene. To je takozvana psihološka dekompenzacija koja obično stvara neizdrživi osjećaj panike, tjeskobe ili anksioznosti. Ovdje govorim o pravom paradoksu. U želji da zaštitim drugu osobu od svoje negativnosti, ja sam je udaljio od sebe. Ja sam je otuđio. Ja sam je sačuvao od vlastite destrukcije, ali je sada više ne volim. Pitam se, što mogu učiniti da dotaknem svijet i druge ljude? Kako ih pustiti u taj intimni, unutrašnji prostor moje osobnosti? Mogu li riskirati da drugi otkriju moje destruktivne namjere koje još nitko nije vidio? U psihoanalitički orijentiranoj psihoterapiji destruktivne se namjere pokrenu uvijek, obično prema analitičaru. U početku analize klijent ih još ne može osjetiti, on ih potiskuje i poriče, ali analitičar uvijek otkriva njihovu prisutnost. Ako namjere nisu prisutne, tada ne možemo govoriti o pravoj dubinskoj terapiji koja stvara promjenu. Analitičar je svjestan kako se radi o namjerama i kako se te namjere neće ostvariti. Zato ih on može prepoznati, prihvatiti i na njih reagirati. Drugim riječima, on dopušta da se na njega utječe. Za klijenta je to posve novo iskustvo. Njegovo je dosadašnje iskustvo glasilo: ja sam ja, a ti si ti i ti na mene ne možeš i ne smiješ utjecati. Međutim, kroz to posve novo iskustvo utjecaja na svijet i na drugog čovjeka, za klijenta taj svijet i druga osoba konačno postaju stvarnim, realnim. S takvim svijetom i sa tom osobom konačno se smije i može dijeliti isti prostor. To je prostor intimnosti. Što možemo učiniti ako nam psihoanaliza nije dostupna? Možemo se pitati, tko će mi dopustiti da na njega utječem i da se na njega ljutim? Srećom, postoji niz aktivnosti u kojima ljudi mogu pokazati sebe i svoje afekte i tako doživjeti intimnost. Na primjer, kada sam u mladosti trenirao karate, sjećam se kako su treninzi bili posebno teški, mogu reći gotovo brutalni. Drugim riječima, nismo štedjeli jedni druge. Međutim, poslije treninga, kada bi svi otišli na jedno pivo ili dva, svi smo osjećali snažnu povezanost. Pjesnik bi rekao kako smo bili kao braća. Slično sam se osjećao i u vojsci nakon napornih vježbi i vojnih manevara, kada sam mogao pokazati svijetu svu pravu snagu, moć i destruktivne namjere. Većina ljudi to iskustvo intimnosti i povezanosti sa svijetom osjeća za vrijeme trajanja svjetskog nogometnog prvenstva, na rock koncertu ili nekoj drugoj manifestaciji, kada na površinu smiju izroniti oni pravi, autentični osjećaji. To su dani kada se ne sramimo svoje tamne strane, jer ju tada imaju svi. Što bih savjetovao onome tko traži intimnost? Svakako bi bilo dobro uključiti se u neku društvenu aktivnost u kojoj se naši afekti smiju pokazati i dijeliti sa svijetom. To može biti tečaj plesa, sportsko društvo, glumačka radionica. Dakle, bilo koja aktivnost u kojoj naše namjere, afekti i ambicije pomalo izlaze na površinu i postaju vidljivi svijetu i drugim ljudima. Isto načelo vrijedi za takozvane partnerske odnose. Intimnost u ljubavnim vezama nije moguća sve dok postoje afekti koji se ne mogu pokazati partneru. Tek kada se prestanem sramiti svojih afekata, odnosno svojih destruktivnih namjera prema partneru, ja mogu odustati od granica koje nas razdvajaju.
Tek tada mogu pustiti partnera u svoj unutarnji svijet u kojem više ništa nije skriveno. Ukratko, kada jednom otkrijem kako je svijet prepoznao i prihvatio moje namjere, čak i one destruktivne, više se nemam čega sramiti i tada nemam ništa što bih želio sakriti. Tada granice između svijeta i mene gube svoj smisao. Taj prostor bez granice i bez srama jest prostor zajedništva, odnosno prostor susreta, prostor intimnosti. Na kraju, opet bih podsjetio na riječi poznatog britanskog pedijatra i psihoanalitičara Donalda Winnicotta, koji na svoj način tumači naš odnos sa svijetom. Winnicott kaže, užitak je sakriti se, ali je katastrofa kada te ne pronađu. Lijepi pozdrav i hvala na pažnji.